Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Za sve učilište u Slavonskom Brodu danas je poseban dan. Ispraćaju još jednu generaciju studenata sa sveučilišta, njih više od 500, s tehničkog, biotehničkog i društveno-humanističkog odjela. Promocija je održana u dva termina, a svoje diplome jutros je dobilo više od 160 studenata. Evo kako su komentirali dosadašnje studiranje. Bilo je izazovno, vrlo zanimljivo, zabavno i jako poučno. Mislim da smo prikupili mnoga znanja koja ćemo širiti i prenositi na druge, što kroz daljnje školovanje, što kroz posao i ostalo. Po čem ćeš pamtiti ove godine? Pa zadovoljna sam kvalitetom i profesora i studija, sve što smo prošli. Je li bilo teško? Koliko se mora učiti? Mora se učiti, ali ako je redovno, onda nije nikakav problem stvarno. A brojnim aktivnostima, humanitarnim i edukativnim, obilježen je tjedan Hrvatskog Crvenog križa. U Gradskom društvu Crvenog križa u Slavonskom Brodu organizirana je još jedna redovita, no i prigodna akcija darivanja krvi. Odaziv je odličan, od početka godine sve je više novih darivatelja krvi. Ovo je sada 70. puta. Pa zbog potrebe bolnice, spasavanje života. Da. Koliko puta ste dali krv? Za sad 6 puta. Dugo sam razmišljala o tome, kolebala sam da ne, no na kraju sam se odlučila i evo, 6. puta sam tu, nadam se ne i zadnji puta. Do dana današnjeg, znači na akciju davanja krvi i davali su krv 1275 osoba, a naš ukupan plan za 2022. godinu je 3400 doza. Znači zapravo smo mi svoj plan do sada ispunili u 100% obliku i evo zahvaljujem svim davateljima što se odazivaju na naše akcije i daruju krv. Ono što nas u Crvenom križu veseli je to da mi evo do danas imamo i 120 novih davatelja krvi. To su novi mladi ljudi. Satiričko kazalište Mladi i Slavonski Brod nakon velikog uspjeha i plasmana na državnu smotru u Vodicama za domaću je publiku sinoć premijerno odigralo novi naslov. Riječ je o predstavi Ljubav na prvi pogled Fadila Hadžića. Režiju potpisuje Silvio Stilinović, pomoćnik redatelja je Saša Karić, a u predstavi igraju Tanja Medić-Savić, Luka Kovač i Silvio Stilinović. Stvarno je jedna životna priča o dvoje starijih ljudi. I nadam se da će se ovi naši stari naći negdje u tome, pogotovo ovi ljudi koji su usamljeni. To je baš eto priča o takvim ljudima. Zašto biste vi preporučili ovu predstavu? Pa zato što je zanimljiva, simpatična i taman je tu negdje za našu generaciju. Ono, kad imaš iza sebe jedan, dva braka ili kad si u braku, ja sam u braku inače, da moj muž ne misli da smo se razveli, ali zanimljiva, taman je... Pa nekako kao za, kažem, ljude naših godina. Znači svako se može naći u toj predstavi. Pa osnovno sve naše predstave su takve. Svjesna je borba za naslov u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok, u kojoj se za prvo mjesto bore Zrinski i Vukovar. Momčad iz Jurjevca ima 2 boda prednosti, ali i meč loptu s obzirom da im u zadnjem kolu na njihov teren dolazi Vukovar. Prije toga Zrinski mora proći sutra pokraj Marsonije na domaćem terenu, a nakon toga i Oriolik u gostima. Prema tome, pred Brođanima je sutra najteži ispit do sada i gostovanje kod vodećeg Zrinskog u Jurjevcu. Špeharova momčad ima niz od 9 utakmica bez poraza, dok su na posljednja 3 gostovanja zabilježili sve pobjede i to u Čepinu, Kutjevu i Našicama. U igračkom dijelu Špehar sutra u Jurjevcu zbog ozljede koljena neće imati Dinu Vihića i Silvija Mihića, dok zbog privatnih obveza nema Damira Mirkovića i Ivana Olića. Bjelocrni su puni samopouzdanja nakon što imaju pozitivan niz dobrih igara i rezultata, te će sutra u Jurjevcu nakon dugo vremena biti u ulozi u kojoj oni nisu favoriti, već je to domaćin. Upravo u toj situaciji Marsonija može biti jako opasna, te Zrinskom sutra neće biti lako. Nemamo puno vremena, ponovo spremamo se za derbi. Želimo i u tom derbiju pokazati da je Marsonija dobra, da može. Idemo u Jurjevac otvoreno garda, probati pobijediti, a onda nek drugi kalkuliraju kako ga žele. Do kraja dana nas u unutrašnjosti očekuje sa sjevera porast na oblake, a negdje može biti mjestimične kiše i pljuskova s grmljavinom.
Na kopnu će u drugom dijelu dana zapuhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar koji može biti prolazno pojačan. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.